Gradski trg u Bijeljini danas i sutra preobražen je u cvjetni. Prvi sajam cvijeća u Bašti Nade, Uvijek nešto cvjeta, okupio je 19 proizvođača cvijeća i ukrasnog bilja i semberije. Organizatori dvodnevne manifestacije su Agrarni fond, preduzeće Komunalac i Poljoprivredna zadruga Povrtarstvo iz Donjeg Crnjelova, a pokrovitelj grad Bijeljina. Izlagač najljepše aranžiranog štanda bit će novčano nagrađen. U planu je da ovo postane redovna sajamska manifestacija i da već od naredne godine dobije međunarodni karakter. Najavljena je i veća podrška ovoj proizvodnji. Procvjetao gradski trg u Bijeljini, ukrašen i okupan predivnim bojama i mirisima višegodišnjih i sezonskih biljaka, ukrasnog i rezanog cvijeća koje uzvraća uloženi trud i rad proizvođača. Morate posvetiti pažnju i biti odgovorni, disciplinovani. Odricanja traži mnogo da bi sve to bilo lijepo, ovako kao što je danas. Treba voliti taj posao jer zahtjevam puno. Ja više puta uporedim kao mala beba, stalno morate biti prisutni i da uspijete. Davno je trebalo da postoji ovako nešto. Drago mi je, bez obzira da li je 5 izlagača ili 50, ovo je jedan divan moment za naš grad. Inicijator cvjetnog sajma je Dajana Novaković, apsolventkinja hortikulture. Obilazim dosta ovakvih dešavanja, izložbi i uopšte sajmova. Studiram hortikulturu na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, tako da i otuda profesori su me malo podržali, malo su me savjetovali i onda sam htjela da i nešto kod nas uvedem novo, da to bude svjetski. Cilj manifestacije je promocija ponude cvijeća i ukrasnog bilja kao i podrška proizvođačima. U izradi pravilnik o podsticaju, odnosno program za korištenje sredstava i pravilnik, da bi trebalo u narednih 20 dana da se objelodani, još ima vremena da se urade neke korekcije, mada je nešto i već predviđeno u ovoj, da kažem, integralnoj verziji pravilnika. Smatramo da ima itekako kapaciteta i potencijala da se ta proizvodnja unapređuje i da ovo jedna bude ravnopravna grana u poljoprivredi kada će ljudi raditi, zarađivati. Sajam je obradovao proizvođače, ali i posjetioce. Zadovoljni smo ponudom, divno je sve cvijeće, naravno, krasno. Pa baš sam zadovoljna i evo baš naišla sam na drugi štand koji je prelijep. Praznik za oči, a oni koji vole cvijeće i za dušu. Cvijeće je ukras bašti, balkona i naših života i u buduće će zelene površine u gradu biti sa više cvijeća, poručeno je sa manifestacije posvećene veličanstvenim kreacijama prirode. Proizvođači i ljubitelji cvijeća imali su priliku i da dobiju besplatne savjete 5 eminentnih stručnjaka koji su održali predavanje o tehnikama uzgoja cvijeća i biljaka, njihovoj zaštiti i oplemenjivanju.